Nevjerovatno putovanje biljaka. Istraživanje životnog ciklusa biljaka. Biljke su nevjerovatna živa bića koja prolaze posebno putovanje koje se naziva biljni životni ciklus. Pogledajmo pobliže ovaj fascinantan proces. Sve počinje s malim sjemenom. Sjemenke dolaze u različitim oblicima i veličinama, ali sve imaju jednu stvar zajedničku. One su poput sićušnih pakiranja koja sadrže sve što je biljci potrebno za rast. Kada sjeme dobije dovoljno vode, sunčeve svjetlosti i tla, počinje nicati. Slijedi faza sadnica. Tada malena klica izraste svoje prve listove i počne izgledati kao mala biljka. Sadnici je potrebno puno vode i sunčeve svjetlosti kako bi nastavila rasti. Kako biljka raste, ulazi u sljedeću fazu koja se naziva zrelost. Tada postaje potpuno odrasla biljka i počinje proizvoditi cvjetove. Cvijeće je poput prirodnog načina stvaranja novih sjemenki. Oni privlače pčele i druge insekte koji pomažu u oprašivanju cvjetova, što znači prijenos polena s jednog cvijeta na drugi. Nakon što se cvijeće opraši, počinje proizvoditi sjeme. Ovo sjeme će na kraju pasti na tlo i započeti ciklus iznova. Ali životni ciklus biljke tu nestaje. Neke biljke, poput jednogodišnjih, završe svoj životni ciklus u samo jednoj godini. Druge, poput trajnica, mogu živjeti mnogo godina i iznova prolaziti kroz ciklus. Razumijevanje životnog ciklusa biljaka pomaže nam da cijenimo ljepotu i važnost biljaka u našem svijetu. One nam daju hranu, kisik, pa čak i lijekove. Dakle, sljedeći put kada vidite biljku kako raste, sjetite se nevjerovatnog puta koji je prošla, od malene sjemenke do prekrasnog cvijeta ili ukusnog ploda. Sve je to dio nevjerovatnog životnog ciklusa biljaka.